Na sutrašnjoj posebnoj sjednici Narodne skupštine Republike Srpske koja počinje u podne bit će manifestovan politički sklad i potpuno jedinstvo o važnom pitanju koje je nametnuto Republici Srpskoj. Ovo je stav srpskog člana predsjedništva uoči sjednice prije koje će lideri parlamentarnih stranaka još jednom za zajednički sto. Na stolu će biti i ostavka srpskog člana predsjedništva Milorada Dodika koji je najavio, ali pod jednim uslovom. Potpuno politički sklad i jedinstvo oko važnog pitanja koji je nametnut i koji je tema ovih dana. Ovo Milorad Dodik očekuje od sjednice Narodne skupštine Republike Srpske, koja je sazvana kao odgovor na posljednje posezanje Valentina Incka za bonskim ovlašćenjima. U oči sjednice, lideri parlamentarnih stranaka sa sjedištem u Srpskoj još jednom će na zajednički sastanak. Na prethodnom dogovoreno je 5 zaključaka koji se sprovode, a tada je iznijet prijedlog o kojem će i sutra. Što se tiče rada predsjedništva, ja kao član predsjedništva sam spreman da podnesem ostavku na mjesto člana predsjedništva, ali tražim da se ne bira novi ispred Srba i da na taj način pokažemo svoj stav prema ovoj situaciji. I to će biti moj prijedlog, on je već bio prijedlog na prošlom sastanku, ja ne bježim od toga, mislim da stvar moraju da se kreću na taj način da mi jasno pokažemo da je neprihvatljivo da jedan čitav narod historijski se kvalifikuje na način kako oni sami to žele. Neprihvatljivost Inckove odluke prema Dodiku civilizacijsko je pitanje. Na novom sastanku lidera iznijeće prijedloge koje ima. Apsolutno me raduje činjenica da su naši ljudi, politički predstavnici, svih političkih partija parlamentarni, jedinstveni u tome da će zajedno djelovati po pitanjima donošenja 2 zakona koje su sutra na dnevnom redu, ali isto tako po pitanju zajedničke političke aktivnosti. Sve to prema Dodiku posljedica Inckove odluke koja nije u skladu sa ustavom i pravom, a koja je doprinijela samo većoj polarizaciji i podjelama. Dodik vjeruje da ni jedan Srbin u tužilaštvu i sudu BiH neće prihvatiti da učestvuje u progonu Srba, kako naziva sprovođenje Inckove odluke. Ponovio je da će MUP Srpske otvoriti posebne brojeve telefona na koje će građani moći da se jave budu li imali problem zbog Inckove odluke. Policija Republike Srpske razrađuje svoje aktivnosti i bit će spremna da svakoga zaštiti u tom pogledu. Što se tiče, mislim da ukoliko bilo kakvi pokret bude SIPE ili obavještajne službe na tom planu, da je sljedeća naša odluka da će se oni protjerati iz Republike Srpske i neće moći ovdje da institucionalno djeluje. Podsjetimo, pred narodnim poslanicima sutra će se naći prijedlog zakona o dopuni krivičnog zakonika Srpske i prijedlog zakona o neprimjenjivanju odluke visokog predstavnika. Danas se o njima izjasnila i vlada, na posebnoj sjednici utvrdila je da su usaglašeni sa ustavom i pravilima za izradu zakona, pa tako nema prepreka da se o njima izjasne i narodni poslanici na sjednici zatvorenoj za javnost.